generalni sponzor emisije, vinarija Tikveš. Doktor Milan Ubavić vinariju Vinum osnovao je 2001. godine neposredno preko puta čuvene istorijske kapele Mira u Sremskim Karlovcima. Danas vinarija Vinum primenjuje naučna dostignuća, naročito u selekciji sorti grožđa, sa ciljem da se dostigne vrhunski kvalitet vina, što podrazumeva ograničene količine proizvedenog vina i probranu berbu grožđa. To je moderna vinska kuća sa proizvodnjom od oko 40.000 litara vina godišnje. Za svoje vina je osvojila brojna priznanja na sajmovima u zemlji i inostranstvu. 40 godine od kako sam počeo da pravim vino. Često me postavljaju pitanje u posljednje vreme otkud ja u vinima, a lekar u vinima. Pa je to to što je, ajde da kažem, imam neku ljubav razvijenu od negde kad sam završio fakultet, a tu ljubav mi je dao praktično i ponudio moj dobar prijatelj, kum, venčani kum, doktor Igor Mitić, koji je također lekar kao i ja. I zajedno smo počeli pre neki 40 godina tu, neposredno nekom šiluku vinarije, kod jedne njegove bake, Bakanđe Cvetić, u njenom lagumčiću, koji je ne veći od, recimo, nekih 10-12 kvadrata. Počeli smo bukvalno da pravimo vino onako kako se tada moglo praviti. To su ona sadašnja oranž vina. Praktično fermentacija na kvascima koji su potekli iz vinograda. Vrlo primitivnim sredstvima smo to radili i to je bilo neko početno stanje. Tu smo pravili neki 100-200 litara svega vina i tamo negde 1997. godine smo već proizvodili negde oko 1000 litara. Kad sam uložio u prvu proizvodnju ozbiljna sredstva u to iznajmljenom prostoru u vinarije, to je bilo ozbiljna svota novaca i tad je praktično meni hobi prerastao u posao. Posao koji me okupira proteklih 20 godina u okviru vinarije Vinum, otkuda Vinum, to me često pita kakve to veze ima. Onda sam se setio veze Vin, Ubavić Milan, Vinum. Prva godina proizvodnje nam je bila 2000, druga 2001. Poslali smo vino od Frankovke, poslali smo na takmičenje u Pariz i dobijem srebro. Ali dobiti 2002. godine srebro u Parizu za Frankovku, meni je bilo zaista ogromna energija data u leđa da nastavim i da istrajem. Mislim da sam u tome uspeo, evo sada, posle 23 godine postojanja, zadovoljan sam da je Vinum izrastao jednu srednju vinariju kapaciteta 25-30 hiljada boca godišnje, kako ja volim da kažem, butik vinariju sa 10-12 vrsta vina koja proizvodimo isključivo iz sopstvenog zasada, znači samo iz našega sortimenta što imamo u vinogradu, od toga pravimo vina. Evo, posle 23 godine postojanja ušli smo u sam vrh kvalitetnih vina i moja će i dalje politika biti da stvaramo isključivo kvalitetna vina u malim količinama, jer meni ništa više ne treba od ovog podruma. Dakle, ne želim ništa veći podrum nego sad što ga imam. Sve te nagrade koje su posle došle, pa i ova poslednja za Penušac, odnosno za Dinu, koju smo dobili, taj šampionski pehar u selekciji Grašaca, zaista je prava užitak. Dina, Penušac, jedno lepo vino koje je napravljeno Grašca, izuzetno dobro pozicionirano na tržištu. Drugi kažu da je Vinum taj koji je ostao trajan i veran graštvu, jer smo od samog početka počeli da proizvodimo talijanski rizling koji je iz instituta, prve par godina smo kupovali od instituta, to je klon SK54, kasnije smo ga i posadili i prosto ga i dalje imamo. I dalje ga pravimo i meni je bila želja kad smo sadili vinograd Chardonnay i Pinot Noir, to je dobra kombinacija za penušac. Kad je došao Jovica Urošević da bude tehnolog, kaže ne, pravit ćemo ga u Grašca. Pa kakav će to biti Pinot? Pravit ćemo ga u Grašca. I zaista je taj penušac od Grašca pokazao se da je dobar izbor i ja mu zaista se zahvaljujem Jovici što je progurao tu svoju ideju. Dakle, po dedi Dini Stražmeštarovom iz Bečeja, koji mi je dao novce da počnem laboratoriju 1994. godine, je praktično posvećena i ovaj Grašac. Imamo u planu od jedne kombinacije da napravimo i stanu. Stana je baka koja je također bila darežljiva i koja me zaista obožavala. To će verovatno biti u najavi jedan brut roze, isto penušac. Nadam se uskoro da će ugledati svetlost dana. Dina Brut 2018, penuševo vino u godini kada je izašlo na tržište, uspelo je da dođe na vrh srednjeevropske konkurencije i osvoji titulu najboljeg penušavca na takmičenju Grašaca u Mađarskoj. Pre toga i da zasluži duplo zlato na međunarodnom balkanskom takmičenju vina. Moje ime je Anđela i zaposlana sam ovde kao tehnolog, tako da ću se potruditi da vam za ovako kratak vremenski period predstavim naša vina. Što se tiče naših etiketa, mogu onako slobodno reći da smo izuzetno poznati po Grašcu belom, od kojih imamo klasik varijantu koja se naziva baš onako kako se i sorta grožđa naziva Grašac beli. Imamo barikiranu varijantu Grašca koju smo nazvali Grašac 26A, a razlog zašto smo ga tako nazvali jeste zato što je naša vinarija Vinum smeštena baš u ulici Karlovačkog mira broj 26A. I kada smo odradili klasik varijantu i barikiranu varijantu, želeli smo da odradimo i penušavo vino od istoimene sorte, odnosno od Grašca belog, koje smo nazvali Dina. To je eto nešto što bih za početak predstavila od te sorte. Nakon toga imamo Sauvignon Blanc, imamo kupažu žutog muskata i traminca koju smo odlučili da nazovemo Mustra. Od rozea imamo roze koji je proizveden od grožđa Pinot Noira i imamo Frankovku. To su u principu vina koja mi maksimalno, da kažem, predstavljamo našim kupcima i želimo da što više ljudi proba ta vina. Pored toga, nešto što je izuzetno nezaobilazno spomenuti u Sremskim Karlovcima jesu slatka aromatizovana vina. Imamo Bermet beli i Bermet crveni koji se naročito dopadaju posetiocima iz različitih krajeva našeg sveta. Mi smo u principu prva vinarija koja je proizvela od sorte Grašac beli, penušavo vino, na teritoriji naše zemlje. Tako da, eto, to je jedna prva činjenica što ljudi vole da je znaju i onda se oduševe i žele da je probaju. Ovde se nalaze soške na kojima se nalaze naši penušavci. Ono što jeste u stvari jedan od bitnijih faktora u samoj proizvodnji penušavog vina jeste proces okretanja gde mi u stvari kvasima skidamo ukoliko postoji određeni talog koji se nalazi na zidovima boce i pomeranjem ugla, samim tim ugla boce, odnosno pomeranjem ugla soški, pomera se i talog i na taj način on se spušta do grla boce, uklanja se, dodaje se liker, zatvara se boca i nakon samog procesa etiketiranja tu je spreman finalni proizvod. Vinogradi se nalaze na Fruškoj gori. Imamo trenutno 6,2 hektara sa kojim ubiramo naše grožđe, međutim posadili smo još otprilike negde oko hektar i po, ali sorte koje smo posadili ostavit ću kao malu tajnu zato što ćemo najverovatnije imati još jednu etiketu koja će biti premium kvaliteta. Što se tiče samih vinograda Fruška gora, imamo Ešikovac, imamo Čerat. Što se tiče Ešikovca, tu nam se nalazi Sauvignon Blanc, nalazi nam se Traminac i nalazi se Pinot Noir. Što se tiče Čerata, ono što bih izdvojila kod tog vinograda jeste da baš tu se nalaze vinogradi našeg Grašca belog i recimo da spomenem i Šardonea od kog pravimo još jedno barikirano vino koje je izuzetno popularno u našoj vinariji. Ono što mogu da kažem jeste da sam čula da se naša vinarija naziva adresom Grašca Belog. Zašto je to baš tako? Ja ću ostaviti gledaocima da dođu i da provere o čemu se radi, ali ono što je zanimljivo jeste da imamo klasik varijantu, barikiranu varijantu i za kraj, eto, penušavo vino Dina. Dina je u stvari poslednja etiketa koju smo mi uradili u našoj vinariji i samim tim smatram da ona predstavlja krunu. U vinariji Vinum organizuju se degustacije u zatvorenoj sali kapaciteta 50 gostiju i otvorenoj terasi kapaciteta 60 gostiju sa pogledom na Sremske Karlovce. Čitava ta priča vinskog turizma koja se dešava u Srbiji zadnjih godina je izuzetno lepa priča. Prodaja vina na pragu vinarije, što bi se reklo na pragu kuće, je zaista nešto što u svetu naravno već jako dugo godina postoji, ali mi smo jako lep zamah uhvatili i jako se to lepo dešava, pogotovo ovde u Sremskim Karlovcima. 24 vinarije, mada ne rade svi taj vinski turizam i nisu svi otvoreni ovako kako smo mi otvoreni, ali evo u Vinumu zaista to jako lepo funkcioniše zadnjih par godina. Mogu reći da sam zaista na neki način i iznenađena količinom ljudi, odnosno gostiju, turista koji dolaze u Sremske Karlovce, pre svega stranih gostiju, jako veliki broj stranih gostiju dolazi. Mi funkcionišemo tako što se uglavnom na zakazivanje organizuju grupe posetilaca. Njima nudimo degustacije koje mogu biti samo degustacije vina, može da bude uparivanje hrane i vina. Imamo tu jako lepu ponudu, vodili smo računa da određeno vino uparimo sa određenom hranom i videli smo da to jako lepo funkcioniše. Zatim te degustacije dolaze i grupe i pojedinci i individualne posete, što s namerom, što u prolazu. Ako imamo slobodnog prostora, uvijek primimo goste, ako već nije nešto rezervisano. Da, Bermet je tradicija i to je neminovnost. Ja uvijek volim da kažem i uvijek predstavim Bermet na kraju prezentacije. Volim da kažem da Karlovčani kažu za Bermet gostima: ukoliko ste došli u Karlovce, niste probali Bermet, nemojte reći da ste bili u Karlovcima. Postoji priča da je, s obzirom da se odneo taj Bermet i u London, da su iz Londona došli do njega i stavili ga na vinsku kartu Titanika. A što se tiče Grašca, Grašac je zaista nešto što pre svega našu vinariju karakteriše, a mislim da i u Srbiji zaista Grašac dobija jedno posebno mesto, tako da kažem, da smo se konačno oslobodili onih rizlinga iz vremena prošlog. Kad je Grašac u pitanju, mi imamo jako lepu priču i pre nekog vremena smo pravili jednu lepu degustaciju sa vertikalom Grašca. Naši gosti su zaista prijatno iznenađeni i oduševljeni i mogu reći da retko kad ne odu odavde, a da ne kupe bar jednu od etiketa Grašca. Ali zaista negujemo jedan porodični duh. I mi se ovde svi osjećamo prilično kao kod kuće. Jer u stvari jeste ovo kuća. Vrlo često na radnom mestu provedemo nekad više vremena nego kod kuće. Tako da zaista jedan kolektiv koji jako lepo funkcioniše i svi smo tu na domaćem terenu. Tako da se i gost kad dođe ovde ne osjeća da je došao u neku zvaničnu posjetu, već vrlo spontano i vrlo brzo napravimo jednu lepu atmosferu. Vrlo često se desi da mogu da primim nekoliko pojedinačnih posjeta, pa se desi da ima tu ljudi iz raznih delova sveta. I među njima se vrlo brzo stekne neka lepa komunikacija. Na kraju nikako ne možemo da se rastanemo, bez obzira što bi degustacija trebala da traje jedno kratko vreme, produžimo to vrlo često. Imamo dosta gostiju koji su ili vodiči ili su sommelijeri i oni organizuju neke svoje grupe i s njima jako lepu saradnju imamo, također sa turističkim agencijama. Konkretno, naša pozicija je neposredno preko puta kapele Mira. Kapela Mira je tako da kažem, jedna svetska priča. 1699. godine tu je sklopljen austrougarsko-turski mir. Pa i sam taj naš Bermet je nastao tako što, recimo, još pre 5 vekova su monasi sa Fruške gore počeli da stavljaju lekovite biljke u svoje crveno vino, pa Karlovci, s obzirom da su bili centar religijske kulture, su preuzeli tu tradiciju. Mi uvek rado dočekujemo goste. Imamo šta da ponudimo, imamo šta da ispričamo, što naša vinarija, što uopšte Karlovci i sve ostale vinarije koje postoje, tu uvek je lepo probati nešto. Tako da uvijek će nam biti drago da nam gosti dođu. Otvorena su vrata. Prvo otvorimo kapije ujutro, onda i ova vrata naše degustacione sale. Filozofija se nalazi u tom buretu. To nije obično, to je živo biće. Ja to kad kažem, lako ti je, kaže, pa to možeš prodavati naredne godine. Kao što je starije, to je bolje. Rekao, ne, nije tačno. Što je starije, nije bolje. To možda bude samo neko vino bolje. A što je starije, kvari neki svoj ili možda popravlja. Neko vino i popravlja, ali praktično u tim svim sudovima se svaka ta sorta je živo biće. Evo, rado bi se setio moje drage Bakanđe Cvetić, od koje sad upravo dolazim. Punit će 23. jula ove godine, će napuniti 94 godine. Izuzetno mi je draga zato što nas je ovako dočekivala. Kad god smo došli da radimo, peremo flaše, da pretačemo, opcigujemo i tako dalje, ona nas je uvek dočekivala. Evo sad je došao trenutak da je ja obiđem, da je vidim, da je malo porazgovaram sa njom. Dakle, upravo je to od vino, od rođenja do neke zrelosti pa i smrti. Tako da, verujte, ta veza između mog osnovnog posla, kome sam maksimalno posvećen, ja nemam toliko vremena ovde da budem, i ovog posla je izuzetna. Ne bi ovo uspeo da nemam dobru porodicu i dobru podršku u kući. Dakle, velika mi je zadovoljstvo da sam i dobio 2 dece koje su, nadam se da će se i oni baviti jednog dana, oboje su na medicini, i da će to im biti neka vrsta uzgrednog posla, da im to neće biti osnovno zanimanje. Prosto ta podrška kuće, porodice i, ajde da kažem, i šire porodice koja je finansijski pomogla, ja im se za sve zahvaljujem i zaista mislim da ne bi uspeo da nije bilo njih. Tokom proteklog vikenda ekipa TV emisije Vino i vinogradarstvo posjetila je porodičnu vinariju Krgović, nadomak Podgorice. Pre 10 godina prvi put smo se upoznali sa ovom vinarijom i uživali u vrhunskim vinima ove vinske kuće. Šta se u tom periodu promenilo, govori nam vlasnik vinarije Ljubiša Krgović. Ja mislim, zadnji put smo prije 10 godina radili sa vama emisiju. To su baš bili neki početci, neke prve, druga, treća godina nastanka vinarije. Pa to je u principu nastalo iz ljubavi prema vinu, pa se pomalo iz nekog hobija pretvorilo u jedan, kažem, ajde tako, profesionalni vinarski posao. Znači, kao hobi, to je negdje, ja sam počeo negdje 2000, 2001, 2002. A kao komercijalna vinarija to je praktično 2010. Znači, od 2010. ova vinarija Krgović radi kao komercijalna vinarija. Vino se stvara u vinogradu. Vi dobro vino možete samo napraviti od dobrog grožđa. A od dobrog grožđa možete napraviti i dobro i loše vino. A od loše grožđa ne možete nikada napraviti dobro vino. Znači, ja sam krenuo sa, gdje smo mi sada, sa ove lokacije gdje ima 2 hektara. Nakon nekoliko godina sam kupio jednu lokaciju koja je 10 km odavde u brdima. Tu ima još 5 hektara, ali 3 hektara je nešto što je moglo da se privede namjeni. A onda imamo još u zakupu, taj dio malo varira, ali recimo stalno u zakupu ili u nekim prijateljskim sadnjama tu bude još nekih 3 do 5 hektara, znači neke vinograde koje ja obrađujem, ali ih uzimam u zakup ili ih neko obrađuje pod mojim nadzorom. Više imamo Šardonea, njega je negdje blizu, zajedno sa ovim što je u zakupu, blizu 20.000 čokota. Sad ono što kontrolišemo i što radimo, imamo Cabernet, Sangiovese, imamo autohtonu sortu čubricu i ima Cabernet, kažem, Marselana, Petit Verdot, znači ima različitih sorti, ali dominantan je Chardonnay, Vranac naravno, Kratošija i to je to. Ova lokacija ovdje, na sastavcima Zete i Morače, ona je dobra lokacija za proizvodnju prije svega crvenih vina. Druga lokacija odavde u brdu na 400 metara, ona je prevashodno dobra i zemlja. Zemlja je takva, znači u principu važi pravilo bijela zemlja, bijelo vino, crvena zemlja, crveno vino. Treća lokacija je, sve su to lokacije gdje su se i tradicionalno proizvodila, i nekad kad je to bio neki tradicionalni posao gdje su se tradicionalno, znači od uvijek gajalo se grožđe i proizvodilo vino. Treća lokacija je u Berima i to je isto jedna lokacija gdje se tradicionalno proizvodilo dobro vino i uvijek uspjevalo dobro grožđe. Pa taj Chardonnay je nekako, ajde da kažem, neki moj, ajde u ovom mom vinarskom životu, životni projekat. Ja sam odabrao lokaciju, pripremio, sadnja tog Chardonnaya je trajala negdje skoro 5 godina. Znači, našao sam lokaciju, ispitao zemlju, onda istražili smo koje podloge i koji klonovi mogu da kad smo pripremili lokaciju, koje klonovi, koje podloge mogu da budu tamo. I prilagodili smo, znači, i klonove i podlogu zemlji. Bilo je problema i sa viškom i sa manjkom vode, sve je to trebalo da se riješi. Vi, recimo, ako hoćete neki klon i neku podlogu, vi to morate naručiti 2 godine unaprijed. Znači, na kraju i pokazalo se da je to bio uspješan poduhvat i to tamo stvarno ima 1, 2, 3 klona, 1 austrijski i 2 francuska koji su idealni za Chardonnay i to je ono što daje karakter. Znači, ta lokacija daje karakter. Mi kupimo ponešto Chardonnaya zbog toga što su to niskorodni klonovi i nemaju odliv, ali daju aromu, strukturu, mineralnost Chardonnayu, tako da to u principu opredjeljuje kvalitet toga Chardonnaya, ta lokacija i ona u suštini ta koja daje poseban karakter Chardonnayu koji ja proizvodim. Ja sam krenuo sa Vrancem, znači to je Vrancem i Cabernetom. Vranac je naša autohtona sorta u Crnoj Gori, ne možete biti proizvođač grožđa i vina ako nemate Vranac. I to je nešto prvo što sam napravio, naravno uz taj Vranac ide i Cabernet. Moj zasad Caberneta su jedan poseban, isto smo odabrali, jedan poseban čileanski klon koji je za srednje dugo održavanje. I to je bilo praktično prvo ono što sam ja proizveo Vranac i Cabernet. Nakon toga je došao Roze, jer posadio sam bio, u vrijeme kad sam posadio Vranac i Cabernet, posadio sam i Sangiovese i ideja mi je bila da možda od tog Sangiovese pravim neko crveno vino, međutim, kad sam vidio kakvo smo grožđe dobili i malo oko toga istraživo, učinilo mi se da bi on bio, i probali smo i napravili smo prve godine, ja mislim, nekih 2000 litara od tog Sangiovese smo napravili Roze i pokazalo se da je Sangiovese idealna sorta zato što nije intenzivan bojadiser, nema intenzivnu boju, mekan je, ima fine mekane arome i onda je kao sljedeće vino koje je došlo, onda je došao taj Roze prevashodno Sangiovese. Nakon toga smo napravili i u Kratošiju, jedan vinograd koji smo imali u zakupu ima jedan dobar zasad naše crnogorske autohtone sorte Kratošije i Kratošija je recimo sada trenutno naše najprodavanije vino. Da sad vjerovatno u narednim mjesecima pustit ćemo u prodaju i našu rezervu, znači to je rezerva koja je pola Kratošija, pola Vranac. To je vino koje je odležavalo godinu dana u velikim francuskim bačvama, a 3 godine u malim novim francuskim bačvama i godinu dana u boci. Znači to vino je odležalo 5 godina i to je ovako baš jedno posebno vino za posebne situacije i posebne prilike. Iako Mediteran svojom gastronomskom ponudom zahteva bela, dobro rasklađena vina, nađe se i pokoji Vranac koji se u odnosu na druga crvena vina izdvoji svojim raskošnim ukusom. Jedan od takvih Vranaca je i Arhonto Vranac vinarije Krgović, nastao upravo u mediteranskoj Crnoj Gori. Sad u narednoj godini, ja mislim, pošto smo uzeli jedan vinograd u zakup, u narednoj godini imat ćemo i ovu aromatičnu, odnosno ove godine ćemo praviti i aromatičnu malvaziju. Imamo 5000 čokota jednog zasada koje smo uzeli u zakup gdje je ta aromatična malvazija. Sad krećemo investiciju, gradit ćemo novi podrum koji će omogućiti praktično u nekom periodu da udvostručimo svoju proizvodnju. Sa tim će naravno i u budućnosti ići vjerojatno nova sadnja ili novi zakup i sve to, ali taj podrom će omogućiti da možemo da se proširimo u pravcu možda nekih novih vina, pjenuševih vina ili da povećavamo postojeću proizvodnju. Vjerojatno ćemo ući u pjenuševa vina. Plan je neki da se u nekom periodu, naravno ne ja, najvjerojatno je moj najmlađi sin koji završava vinarstvo i vinogradarstvo u Njemačkoj i nastavlja master u Montpellieru i on će vjerojatno to nastaviti, tako da to će stvoriti njemu prostor da se svim tim znanjima koje će vjerojatno donijeti otud iz tih najboljih evropskih univerziteta za vinarstvo i vinogradarstvo, da ova vinarija kreće u nekom pravcu i nadalje napreduje, razvija se i opstaje. Mislim da je prirodno tržište za ovu vinoriju Srbija, odnosno čitava Srbija, a posebno Beograd. I mi smo čitavo vrijeme pokušavali da nekako napravimo nešto na tom tržištu, ali mislim da prije svega zato što smo mi mala vinarija, a kanali distribucije su jako skupi, da je to do sada, naša vina su prisutna prije svega u Beogradu na tom tržištu, ali je veliki problem što su ta vina u Beogradu skupa. Znači, zato što su kanali distribucije skupi i mi nismo do sad našli neku mogućnost, ali ja mislim da ćemo naći neku mogućnost da i to je i nama posebno stalo, to je naše prirodno tržište, ali i ponešto može da ide i na ova druga tržišta u regionu. Izvozili smo mi sporadično i u Makedoniju, prođe je paleta 2 i u neke zemlje Evropske unije, znači i Bosnu, ali kažem, to je nekako nama prirodno. Mi u Crnoj Gori proizvodimo jedan drugi tip vina u odnosu na vina koja se proizvode u Srbiji. Ta vina nedostaju tamo i prirodno je da imaju svoju tražnju, tradicionalno imaju svoju tražnju, tako da je to nešto što će biti sigurno sastavni dio razvoja ove vinarije.